Kako se potrebe poslovanja mijenjaju i razvijaju, moramo odgovoriti na nove poslovne zahtjeve i opterećenja. IBM je stoga razvio jedinstvene modele pohrane koji pružaju visoke performanse, jednostavni su za korištenje i troškovno učinkoviti. Danas imamo prilike svjedočiti novim platformama za pohranu kako bi korisnici i tvrtke imale dodatne poslovne vrijednosti. Kao vodeći IBM-u partner sa najvišim partnerskim statusom, 7IT će u suradnji sa IBM-om u Zagrebu 10. lipnja predstaviti sustave za pohranu podataka. Optimizacija pohrane podataka, fleksibilnost, skalabilnost, visoke performanse i visoka dostupnost samo su neki od zahtjeva na koje ćemo dati odgovor. Rješenja za pohranu opravdana su investicija koja osigurava bolje gospodarenje infrastrukturom, omogućujući dugoročan povrat uloženih sredstava. Sudjelujte u revoluciji sustava pohrane podataka za poslovanje budućnosti. Vidimo se 10. lipnja.